početkom 20. stoljeća. Ljubav moja Zrinski stvorena, po slavnoj plemičkoj obitelji. Predci moji klub su nazvali, po slavnoj plemičkoj obitelji. Predci moji klub su nazvali, klubu sa ledom odan bit ću ja. Sve dok tiko teče netva, života moga smisa osjeti, neki to nikad neće shvatiti. Života moga smisa osjeti, za tebe živim Zrinski ljubavi. Cijeni gledatelji Radio Televizije Herceg Bosne, lijep pozdrav i dobrodošli još jedno izdanje emisije Potret prvaka. Ovo je 79. izdanje emisije Potret prvaka, a s nama je u društvu nogometaš kojeg pamte po igrama u Zrinskome. Inače, čovjek koji ima najviše službenih nastupa za Zrinski, čak 257 nastupa. Vjerovatno pretpostavljate da je naš večerašnji gost, današnji gost, Pero Stojkić. Evo, Pero, hvala ti što se odazvao biti gost emisije Potret prvaka. Hvala Alberte na pozivu i pozdrav svim gledateljima Radio Televizije Herceg Bosne. Vruće jede u Mostaru, evo, kako ti provodiš ove ljetne vruće mostarske dane? Pa jeste, Mostar ko Mostar, ljeti, vazda je vruće, evo. Pa ništa, provodim u krugu obitelji. Djeca te zabavljaju, čuo sam. Djeca, naravno. Jel dvoje djece već? Da, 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 dvoje djece. Još su mali, pa je to velika obaveza. Radije bi nekad igrao 90 minuta nego i čuvao čitav dan, ali dobro. To su lijepi trenuci, naravno, provedeni s djecom. Inače, jesi li u nogometu? Pa evo, nakon završetka svoje karijere bio sam pola godine kao u prvom timu kao team menadžer i nakon toga na poziv Dragana Perića prešao sam u omladinsku školu Zrinskog, gdje radim kao trener sa mlađim uzrastima, odnosno kategorije Zrinjevci, to su dob od 2012. i 2013. godište. Jel se završavao te licence, ili to sam tek slijedio? Još ništa, ali vjerojatno u budućnosti. U budućnosti, da. Možda najgori trenutak u njegovoj karijeri, tako je on bar to shvatio, a to ako svi shvataju nogometaši koji kroz svoju jednu karijeru imaju tako uspješan put i kad te svi tapšu po ramenima ti dođeš u jednu situaciju da prestaneš, da moraš prestati. To nažalost i taj dio sam s njim preživio i mislim da je to iza njega i da sad Pero okreće se jednom drugom životu i trebalo mi je godinu dana da shvati to, da je to jedna težina, ali evo, prije jednom mjesec i pol dana smo obavili jedan razgovor, vratila se Peri ponovo vedrina i osmijeh na licu, što mi je drago i evo sada nadam se da će uspješno kreti u pohađanju ovih licenca što mora kao trener i da mu se svidi ovaj trenerski život i mislim da Pero tu može puno dati jer je prošao sve ono što smo ga evo mi učili i što mu danas mi kao trener možemo prenijeti i da može od njega biti jedan pravi i vrhunski trener. Sigurno da ima znanje jer kao fudbaler i kao čovjek uveren sam i ovo što sam vidio kroz igranje s njim ima puno kvaliteta da može tu djecu da nauči pravim vrednosti. Počeo od najmlađih selekcija, sigurno da tim selekcijama je potreban demonstrator. Pero je tehnički potkovan igrač, mislim da u tom uzrastu će sigurno moći da prenese svoje iskustvo toj dečici. Ja ovom prilikom želim svu sreću u trenerskim vodama. Ako bude ozbiljan i radio, ako misli da se bavi ozbiljno ovim stvarima, mislim da bi mogao da bude dobar trener. Pero, ako se posveti, ako bude njegov vojni momenat na nivou, Pero jako puno može pokazati ovim mlađim uzrastima tu poziciju, pogotovo da tog lijevog beka znači, izbacimo iz omladinske škole, ono što kažu da dođe u prvu ekipu. Znači, Pero jako dosta s ovim savjetima može mu pomoći. Pa mislim da može dati puno, ima ogromno iskustvo iza sebe, ima ogromno iskustvo igranja. Prošao je dosta
dobrih i kvalitetnih trenera, upijao je, slušao je sve savjete i mislim da, da kao ličnost, kao osoba može dosta da to prinese mlađim generacijama Zrinskog i da ih izvede na pravi put. Mislim da mu možda to i leži, vidjet ćemo kako će to izgledati i ima podršku od nas, od bivših saigrača. Koliko pratiš igre Zrinskoga, koliko si pratio prošlu sezonu, dominacija Zrinskoga? Pa, nažalost, možda si, nisi bio u sastavu, možda bi, jeli? Pa je, malo je teško bilo pratiti. Mislim, nije teško, bilo je lijepo pratiti prošlu sezonu. Ali teško Zrinskog. Što nisam bio tu, ja. Teško što nisam bio, naravno. Bilo je stvarno uživancija, ono što se kaže, doći na utakmicu, pogledati utakmicu. Kako su dečki iznijeli čitavu sezonu, ja mislim da se ovo u budućnosti teško može ponoviti. Teško može ponoviti. Evo, koliko pratiš evropska klubska natjecanja, prvo ćemo, jeli, na Šerif, možemo reći, nesretno ispadanje. Pa jeste, svaki put u Evropi nam treba ta, i dok sam ja bio aktivni član, svaki put nam je trebala ta neka doza malo sreće za proći prvo pretkolo Lige prvaka. Evo, nažalost, sada i proti Šerifa, ove utakmice mogu reći da smo bili totalno bolja ekipa, ali eto, nažalost, ispali smo i... Ali evo, ipak sada prolazak Tirane, ide se na konferencijsku ligu i može se daleko, jeli? Ako se poklopi, jeli, pa je isto sreće. Ako se poklopi, uvijek je doza sreće potrebna. Naravno, evo, nakon prolaza Tirane, najvjerovatnije da će se igra proti Tobola. Igrali smo davno proti njih, gdje smo izbacili sa 2-1. Mislim da je tako i mislim da možemo, da je to ta godina da napravimo veliki iskorak u Evropi. Od 2000. kako sam došao u Zrinski, Pero je bio u mladinskoj školi i evo i kroz treninge, a onda i Pero je bio i kapiten u omladinskoj školi gdje je to došao do seniorske ekipe. Poslije toga, igrom slučaja, Pero je odlazi u Zmaj i dole sam ga isto pratio. Iza toga ovdje pa Draški Bogdan i ja smo ostvarili neki kontakt sa Osijekom, pa je otišao Osijek. Iz Osijeka, evo, na naše zadovoljstvo, vraća se ponovo tu. Eto, gdje sam ja i 2004. bio i trener sa gospodinom Franjom Židićem. I od tada, evo, pa sve do danas stalno je sa mnom. Nekako su nam sudbine isprepletene. Od kad sam ja okrenuo stvarno na Kuborcu, znao sam za ime Pere Stojkića. Međutim, kada sam došao ovdje u Mostar 2016. dočekao me kapiten i od tog dana do evo današnjeg se i poznajemo i samo reći pohvale na račun Pere Stojkića. Pa Peru sam poznavao dok sam još igrao u Sarajevu. Igrali smo jedan protiv drugog i onda kad sam došao iz Zrinskog počeli smo se i družiti. To je znači negdje 2014. godina. Eto koliko je to već prošlo. Poznajemo se već dugo i privatno i sportski. Pa poznanstvo kreće od 2016. godine, od mog dolaska u Mostar, u Zrinski, tako da to je recimo da je bio neki prvi naš susret, s tim da smo pre toga igrali jedan protiv drugog, on za Zrinski, a za Radnik iz Bijelje. Sigurno da, ajmo reći, nekako kroz ligu, igrajući jedan protiv drugog, tu je neki bio sportski rivalitet i to neko sportsko poznanstvo. Moj sami dolazak u Mostaru, tad prođe neko naše druženje, ajmo reći 2012. godine kad sam stigao u Zrinski, kad sam potpisao, kreće neko druženje sa Perom i eto, i dan danas mogu reći, nismo sad non stop stalno u kontaktu, ali uvek kad treba nešto, neka informacija ili kako se zove, poželimo jednom drugom što kažu, čujemo se. Vraćamo se na Zrinski još na kraju razgovora. Znači, ovo je emisija u kojoj predstavljamo tvoju igračku karijeru. Početci vezani za Mostar. Kako je to sve krenulo? Je li bio neki drugi sport ili odmah bio nogomet? Odmah je bio nogomet. Mislim da mi je bilo 8 godina. I sjećam se na starom pomoćnom igralištu gdje je bilo ono što se kaže ruglo. Baš se dobro sjećam kad padne kiša i okrene vjetar. Što kažu, konj nogu izvrne. A mi smo tu trenirali, naravno. I sjećam se, da li je to bio neki turnir Mahala, kao... I jedna generacija je trenirala na glavnom terenu, a jedni su bili na pomoćnom. I tu je bilo puno djece i sjećam se da je pokojni Mican Korlić
tada trenirao na glavnom terenu i došao je bio da pogleda malo na pomoć. Da, ovo je na pomoć. I tako sam i tu me, ajmo reći, zapazio i rekao je: Pero, dođi idući tjedan, ideš vama sa... Je samo završio na, recimo, na mjestu beka odmah iz četka? Ne, ne. Jel možda bio vezni napadač? Kroz čitavu omladinsku školu igrao sam veznog igrača i krilo, evo. Nakon izlaska iz juniora i prelaska u prvi tim, trener Franja Đić me je stavio na beka i eto ga. Tako je to ostalo. Tako je to. Evo da se još spomeneš neki igrača koji su s tobom počeo trenirati, jeli, kao mlađi uzrasti u Zrinskome, i da spomeneš vjerojatno još neke trenere koje si zatekao u Zrinskom. U mojoj generaciji bilo je dosta dobrih igrača što se tiče do omladinske selekcije. Ali na kraju niko nije, ajmo reći, usmjerio se, napravio nešto neki veliki iskorak. A što je to razlog? Dosta timo staraca nekako do... A to je taki mentalitet. Da. Mentalitet nas. Ovdje neko hoće, neko neće, neko se nastavi boriti bez obzira što pane prvu stepenicu. Neko ustane, ide dalje, traži nešto dalje. Nažalost, to je tako. Kada prelaziš u prvi sastav, znamo da si debitirao 2005. 10. travnja protiv Žepča. To sam uspio zapamtiti. I čak ste Zrinski izgubio tu utakmicu 2-1. Da, je. 79. minuta čak. Da. iz juniorskog... Za prvi sastav, jel? Kada je to... Koje je to godine bilo, jel? 2005. godine, 2000. Kad smo osvojili prvi naslov prvaka. Kakav je bio debil? To je bilo u Žepču, jel? Mislim da da. Da, da. Mislim da da. To sigurno pamtiš. Znači, evo, debitirao si odmah osvojen na naslov prvaka. Sigurno i to je bio neki postrek, jel, da se da, pa naravno, da radiš. Sjećam se te prve titule. Naravno da se sjećam. Tad je bilo Zrinski slavio 100 godina. I tad je bila ekipa, ajmo reći, Dream Team. Dream Team ovih prostora, BiH, što se tiče igrača. I stvarno bila mi je ogromna čast što dijelim slačioncu, što mogu trenirati sa tim momcima. I oni su me ajmo reći, učili da izađem kao osoba i kao bolji igrač. Da, sjećam se posebno nekog igrača, ako koji ti... Pa ja sam uvijek pratio svoju konkurenciju. Nije konkurent, tad mi nije bila konkurencija jer tad nisam mogao. Da, da. Nusret Muslimović, puno sam naučio od njega. Naprimjer, kapetan Ivo Džida me držao ko malo vode na dlanu, što se kaže. I neizmjerno sam mu zahvalan na tome. I bilo je tu dosta drugi dobri igrača, na primjer Zoran Rajević, Semijo Milošević, Velimir Vidić. Stvarno jedna odlična ekipa i puno je se moglo naučiti jedno. Najperspektivniji junior bio priključen prvoj ekipi i tu godinu je bio s nama i osvojio je zajedno, normalno, kad je bio u kadru, osvojio je s nama zajedno tu prvu titulu. Da. Evo, koliko se sjećaš Pere prvo kao juniora? Pero je već u tim mlađim uzrastima pokazivao jako velik potencijal. Odmah nam je zapao za oko, normalno, kad gledaš unijorske utakmice, da zapadne igrač koji odskače, koji pravi razliku na terenu, tako da je odmah nam je zapao za oko. Kad se priključio prvoj ekipi, ona imao je dosta dobrih igrača ispred sebe, ali je mogao da dosta uči, upija i da napreduje kroz treninge i kroz te prijateljske utakmice. Koliko ostaješ još u Zrinskom? Znamo da se nisam mogao nametnuti jaka konkurencija. Bio sam do 2006. godine, onda je došao Blaž Lišković za trenera i naravno nisam igrao nikako i želja mi je bila da negdje igram. Da, i nakon toga odlazim na posudbu u Branitelj, gdje sam se zadržao pola godine i onda sam se opet vratio na zimske, meni se čini, pripreme i opet su me htjeli dati na posudbu negdje i naravno nije mi to bila neka želja da idem opet na posudbu, ali eto. I na kraju raskinuo sam ugovor sa Zrinskim i 2007. otišao sam put Makarske, gdje sam se zadržao 2,5 godine. Da, koje natjecaje tada imao Zmaj iz Makarske? Treća HNL Jug. Da. Kako se tamo snašao? Mogu vam reći da je u moje vrijeme ta liga je bila izuzetno jaka i izuzetno praćena. I mislim da je to veliki plus bio što sam otišao dole tako kao mlad igrač, da mogu izrast, da imam utakmica, da imam kontinuitet. Da, važno igrati na stupu. Da, evo, i dole sam bio zapažan, imao sam neki ponuda da ide vani, ali to je bilo, ajmo reći,
Ja možda neke, ajde, niži rang natjecanja u nekim jačim ligama. Nakon Zmaja iz Makarske odlaziš u Osijek. Osijek je uvijek u vrhu hrvatskog nogometa. Evo, kako je došlo do te suradnje? Pa jeste, evo, bilo je ovako ljetno vrijeme i vrućina. U Makarskoj je bio Boris Živković i gdje je odradio par treninga s nama. I jedno vrijeme pitao me da li bi želio suradnju sa mnom, naravno prihvatio sam. I nije mi htio do zime reći da ima klub za mene. I ja govorim, aj molim te reći u neizvjesnosti sa neko. Govori on, idemo na zimu u prvu HNL. Govorim ja, ok, gdje god me odvedeš, ja sam spreman. I eto, on me odveo u Osijek gdje sam se zadržao godinu dana. Evo, da spomeneš trenera u Osijeku, neke igrače koji su tada nastupali. Trener je bio Tomislav Štaj Brikner. U prvu polusezonu odigrao sam, ja mislim, 16 utakmica. Skoro pa sve po 90 minuta. Mislim da je tako bilo. Nisam imao još, ajmo reći, iskustva još nekog. Ja, malo ipak već. Velika je razlika između treće i odmah upasti u prvu ligu. Prvu ligu. Ali eto... Neki igrači koji sada igra s tobom, evo, koji su da... Pa najzvučniji je bio Domagoj Vida. Domagoj Vida, evo. Domagoj Vida. Kakav je Domagoj Vida ovako u društvu i na terenu? U društvu je to sam vidio, legenda. A na terenu je pravi vođa, bio je kapiten. I on je bio mlad tada, ali je bio kapiten kluba i stvarno je bio lider i kako na terenu, tako i van terenu. Znači godinu dana u Osijeku i onda slijedi povratak u Mostar. Ko zove iz Mostara? Bio mi je ostao još pola godine ugovor u Osijeku, ali zbog financijske situacije kakva je, na poziv trenera Slavena Muse, vratio sam se u Zrinski. I onda počinju te igre u Zrinskome, bio si standardan uglavnom. Znamo da si, možemo reći, najtrofejniji što se tiče Zrinskog, imaš 5 naslova prvaka. Možda se još u BH može pohvaliti, evo sada i Bilbija i Čolić. I Čolić, sa 5 naslova Premijer lige. Evo, da analiziramo nekako sezone, koji ste ovako najdraži naslov i kako je se bilo opet prigunuti na Mostaru u Zrinski kad se vrati iz Osijeka? Pa jesu, 2011. 2012. Sezona je bila, ajmo reći, malo lošija. Nismo imali neku ekipu i borili smo se za opstanak. 13. 14. je došao Branko Karačić za trenera, gdje smo se posložili. Ajmo reći, kad niko nije vjerovao u nas, osvojili smo tu prvu titulu. Da, odnosno drugu, moju drugu titulu. Ja, da, tvoju drugu titulu. Još, evo, to su tvoja druga titula, da se spomeneš o ostalih titula. Koja ti je oko najdraža, evo? Svaka titula je draga na svoj način, svaka nosi, ajmo reći, lijepe uspomene. Možda ta prva, zato što sam i podigao oko kapa. Prvi put ko kapetan, nakon što je Marin Ančić otišao iz Rimske. Što se tiče domaće lige, mislim da je dao mnogo toga, pre svega svom klubu Zrinskom, a i naravno sigurno da je jedan od 3 igrača na njegovoj poziciji, što se tiče generalno čitave lige Bosne i Hercegovine, do ovog trenutka. Da, koje su bile ovako njegove prednosti, evo, kvalitete, gdje ste vi kao su igrači mogli osloniti na njega? Pa dobro, sigurno smo mogli najviše u nekom, pošto je igrao bočno prijem igrača, svi smo tu nekako očekivali njegov ulazak i upadanje iz drugog plana, da je imao stvarno dobar osjećaj za taj prostor, moment kad treba da se ubaci, kada se digne visoko, bio je miran na lopti, u jednoj sezoni, ja mislim da je postigao i naše napadače, postigao čak 10 golova na mjestu spoljnog igrača, tako da sigurno kvaliteta, njegov ulazak iz drugog plana, tajming dolaska, tehnički sigurno potkovan igrač, tako da to su neke njegove određene kvalitete koje su ga krasile kroz njegovu karijeru. Pero je jedan moderan lijevi bek, ono što bi se rekao, znači probojan prema naprijed, pozadi odradi svoj dio posla, zatvori što treba, znači prema naprijed je dosta se ubacivao i dosta je palo golova na njegov centaršut i na njegovu povratnu loptu. To je jedno dijete koje je vazda bilo u vrhu
u vrhu ovdje u Zrinskom kroz sve selekcije, sve smo mu davali kapitenske trake, svi treneri koji su ga trenirali, bio je primjer svakako, jedan dijete koje je vazda bilo ponizno, koje je vazda bio na usluzi trenerima, nekad ga nismo čuli, ni glas mu nismo čuli, ni progovarali, to je takav čovjek, takav odgoj ima i vazda je bio prekrasan, kulturan, fin. I evo, dok koliko je god odigrao u Zrinskoj utakmica i kapitensku traku kroz seniore, znači sve superlativ za Peru, možemo reći. Uspio sam saznati da se evo prošlo 14 trenera, zanimljivo kog sam ja zbrajao, pomagali smo ti ljudi, plemička sjećanja, uvijek mi dano podatke. Ima li neki trener koji posebno je zvao ili je svaki dao nešto za to? Pa od svaki trenera naučiš nešto novo. I nešto novo, dobre stvari, kupiš lošije stvari, ostavljaš sa strane. Svaki je imao ono nešto. Naravno, tu je bilo dosta i... Ajmo reći, najveći učinak u mojoj karijeri je ostavio Blaž Sliško. Dobro. Da izdvajamo neke igrače koji si prošao si puno kroz karijeru. Jel uvijek jeli, bude netko ko se posebno istakne u svakoj sezoni? Pa jeste, teško je sada izdvojiti par igrača, ali evo, tu je Slobodan Jakovljević koji ima konstantnu niz od kada je došao u Zrinski, evo, 6. godina, na istoj konstanti. Tu je Nemanja Bilbija, tu je bilo prije i bivši igrača Todorović. Bilo je stvarno dosta dobrih igrača. Peru kao čovjeka treba opisati, jedan dobar čovjek, ponizan, čutljiv, što kažem, kako sam ga sreo, tako i otišao, tiho, bukvalno, i bio je, recimo, tihi vođa. Pero Stojkić, mane, neću da govorim, puno vrlina, recimo da je miran na lopti, brz, dobar pregled igre i stvarno mi je značio tih godina kad igrao levog beka. Najbolji levi bek, ja mislim, u istoriji domaćeg prvenstva. Stvarno jedan igrač kada ga krene od samog početka, neugodan je i po desnom krilo i po desnom beka, tako da stvarno onako dosta dobrih utakmica, dosta velikih trofeja ovdje donio u Mostar i stvarno onako imam stvarno pozitivno mišljenje vezano za Peru. Vrhunski igrač, pod jedan vrhunski momak, pa poslije toga vrhunski igrač, šta imamo reći? Momak koji ima preko 250 nastupa za Zrinski, koji je osvojio 5 titula u ovoj našoj državi, po mom mišljenju, bez da nekog povredim ili uvredim, najbolji lijevi bek u zadnjih 10 godina što je igrao u Premier Ligi BiH. Znam da imaš 18 nastupa u evropskim klubskim natjecanjima. Jaković je prestigao to, vodi još što tiče Zrinskoga sa 19. Imaš neka ovako evropska sjećanja, koje se evropske utakmice posebno sjećaš? Pa možda ova zadnja moja protiv Olimpije, gdje smo izbacili 2-3, gdje su se igrali produžeci. Mislim da je to ta utakmica stvarno bila i dobra i puna naboja i evo, možda mi je ta nekako ostala najbolja sjećanja. Najbolja sjećanja. Inače, evo, kako igrate pred svojim gledateljima? Znamo da su Mostarci, jeli, ono, uvijek, jeli, cijene taj nogomet, vole taj nogomet. Evo, navikao je Zrinski, jeli, da osvaja naslove prvaka, ali isto tako, jeli, čim je malo slabije izdanje, odmah drugačije se razmišlja. Dobro, to je tako. Kakav ste imao se, evo, sa navijačima? Pa mislim da sam imao korektan odnos. Naravno, uvijek ne može zadovoljiti svakoga. Ako da 100% od sebe, možda nije tada tvoj dan, možda jedna lošija utakmica, bit će bolje drugi put i idemo dalje. Ti si također osvajač trofeja Filip Šunjić Pipa. Da. I to da, je sigurno velika... Velika čast. Velika je čast, na primjer. Mislim da je bila sezona 2013-14. I jedna velika čast je primiti takvu nagradu od navijača. Upitam svoje goste. Postigao si ukupno 17 pogodaka za Zrinski, 15 prvenstvo, 2 kup. Ja sam to dobro zapamtio, ne znam. Ti bolje statistiku vodiš. Ja. Ima neki pogodak koji te posebno sto sjećanju? Pa možda ovi gradski derbi. Znamo šta je za Mostar gradski derbi. Eto, postigao sam 2 gola.
protiv Veleža i mislim da su mi oni ostali u jednom lijepom sjećaju. Sjećam se jednog gola protiv Sarajeva. 3-2 smo dobili utakmicu, ja sam postigao gol za 2-1. Uzeo sam na svojoj polovici loptu i sjurio se prema golu. Ne znam nija kako je to uspjelo, ali na kraju ušlo je. To ću se još sjećati kada smo izašli na drugo poluvrijeme ovdje pred Sarajeva, on je uzeo loptu i 50-60 metara prošao sve, zabio pogodak i onako malo smo bili u šoku šta se desilo s Pjerom na poluvremenu, međutim stvarno imam prekrasan pogodak i on mi je jako sjećan, evo, na prvu odmah. Kući Sarajevo 2-1, čini mi se, Pero Stojkić uzima loptu svojih 16, pretrčava sve njihove igrače i postiže gol za taj vodeći pogodak 2-1. Pa protiv Sarajeva kući kad smo igrali, kako je ono bilo, gubili smo, a kad je pretučao pola terena i zabio gol, to je znači majestrano fenomenalno. Mislim da to neće niko ponoviti. Mislim da je on čak dva puta tako dao gol i mislim da to niko neće ponoviti, taj trk, šprint i šut i završnicu. Da. Taj mi je ostao nekako u najboljem sjećanju. Jedan od ljepših golova koje sam vidio uživo. Neka utakmica ili top 3 utakmice koje ste ostali u sjećanju. Evo, spomenuo si je li tu Evropsku protiv Olimpije, ima li još neke utakmica? A bilo je dosta. Naprimjer, ovdje protiv Širokog Brijega, gdje smo gubili sa 2-0 u 80. minuti. Da, ona je preokret 3-2. I preokret 3-2. Naprimjer, protiv Željezničara, gdje smo gubili 3-0. Pa 3-3, ja. Pa 3-3. Bez obzira, nisam igrao tu utakmicu zbog žutih kartona, ali ta utakmica mi je ostala u jako lijepom sjećanju. I u Širokom isto 3-4, bila je borba za Europu. Bilo je dosta utakmica za pamćenje i za sjećanje. Dobro. Upitam svoje goste za anegdote. Znamo da uvijek govore Miro, Pero je miran, samo zatajan tip, je li? Radi svoj posao, ali je li bilo zabavljača ovako ekipi? Ti se pa bilo je i dosta zabavljača. U moje vrijeme glavni zabavljač je bio Todorović. On je bio, ajmo reći, zadužen za atmosferu slačionice. Ima li neka anegdota koju možemo posao? A bilo je puno, ali ne bi ja sada to izdvojio pre kamere. Nije to, nije to baš primjereno. Bilo je stvarno lijepih i momenata i tužnih i lijepih, ali na kraju se sjećamo svi ovih lijepih, tih titula, tih igara, veselja, smijeha. Bilo je stvarno predivno provedeno vrijeme dole i zajedno sa Perom i sa svim. Ne mogu sad tačno da se sjeti neke anegdote. Pa dobro, sigurno da je to vrijeme Todor bio popularna lasta, najzanimljiviji lik kako se zove u Zlečevnici. Ali dobro, mislim da generalno što se tiče Pere, ja sam volio da mu kažem da je mrtvac pravi. Kad ga vidim kako dolazi i kako se upućuje ka stadionu, to mi bilo ono fascinantno iz razloga zato što uopšte nije delovao tako na terenu kako delovao van terena. Tako ta anegdota, pa šta znam, nije nešto bilo što se njega tiče, što ste sami sad rekli da je malo povučen. Evo sam je možda teško sjetiti neke anegdote, međutim kad god se vidimo, izljubimo se, izgledimo se i pogotovo nakon tih nekih pauza gdje se nismo dugo vidjeli, tako da s te strane malo možda i nedostaje Peru u slačionici. Jedino što bi Peru Stojkića mogao da uočim
kad god bi došle, kad bi god bila neka pauza, ne vidimo se po mjesec dana, a Pero bi isto i dalje onako ostao čutljiv, povučen, tih, ništa ono, energično da se javi, on je uvijek bio onako ponizan, čutljiv, tako da, aj recimo da tako nešto, samo njega pamtim kroz neku mirnoću i eto, samo to. Kada si odlučio na kraj karijere, zašto? Bio si potpisao ugovor još jednu godinu, ali si na polusezoni je li otišao? Pa jeste. To je bila sezona je li 2020-2021, da? Da, tako. Pa jeste, ostalo je još bilo pola godine ugovora, ali zadnje dvije utakmice, prebolio sam bio koronu, pa zadnje dvije utakmice nisam, ono što se kaže, nisam imao damara više. I onda sjeo sam i razmislio o svemu i mislim da je bilo glupo više patiti sebe i patiti, ajmo reći, klub. I bilo je, ja mislim, krajnje vrijeme da se povučem sa terena, da otvorim šansu nekim mlađim generacijama. Možemo reći da si jedan od najuspješnijih igrača u povijesti Premier lige BiH, rekli smo već,
5 naslova prvaka. Je li ikad bilo prilike da zaigraš za reprezentaciju Bosne i Hercegovine? Pa nije bio izravan poziv, ali dobio sam predpoziv. Mislim da je se ozlijedio Kvesić iz Željezničara i onda sam ja dobio, ajmo reći, taj neki predpoziv. I onda smo mi igrali kolo protiv Rudar Prijedela i bilo je užasno nevrijeme u Mostaru. Mislim da je tada bila i prekinuta utakmica zbog nevremena i eto, pred kraj prvog poluvremena zadobio sam jednu nezgodnu ozljedu. Pukla su mi dole košice u zglobu i eto. Nije se u nas to htjelo. Što ga je propuštena šansa, nažalost. Da, nažalost. A što se tiče Pereko igrača, generalno mogu vam reći da je to igrač sa veoma, veoma velikim kvalitetom iz razloga zato što on svoj, ja mislim, pun potencijal nije ispunio misleći na kako se zove igru u inostranstvu. Mislim da je on zaslužio svojim kvalitetom da igra negdje dalje, jer stvarno je imao ovaj, tu neku kvalitetu za mnogo veću razinu nego što je bila BH Liga. Mislim da generalno njega je to kočilo što je on vole više ono, klasičan Mostarac, što kaže da je meni mog Mostara tu iz Rinskog i to je to. Mislim da je to možda neka ono, kočionica bila za njega što se tiče nekog odlaska u inostranstvo. Pa moje mišljenje je da je mogao napraviti bolju karijeru, međutim, znate kako namjesti se, imao je taj lom noge, tu se malo poremetio, kasnije se vratio, igrao odlično. Namjesti se, mislim da je zaslužio više i zaslužio je neki inostrani angažman i mislim da bi se pokazao da je igrao negdje vani, da bi pokazao svoj puni kapacitet i svoj kvalitet. I isto moje mišljenje da je možda čak rano napustio, ali eto to, tako se namjestilo, takva je odluka njegova bila u tom momentu. Mislim da je mogao još da pruži dobrih partija i dobrih igara. Sad evo, iz ove perspektive možda se moglo reći njegove kvalitete da je mogao dosta više, međutim on je dosta uradio i ovdje i ponosan ja mislim na to što je napravio. To sigurno nešto veliko i veličanstveno i mislim da će rijetko ko to i ostvariti na kraju krajeva što je on učinio i za Zrinski i za sebe kao kapitena Zrinskog i što ste sami rekli, znači klub koji je u BH najveći klub, a da je on najveći među najvećima. To dovoljno govori o Peri. I on sigurno nije ni svjestan, danas on toga nije svjestan, ali kroz neko vremenski period to će se sigurno puno više o tome pričati nego što danas mi govorimo, jer je to sve još svježe i tako da nije bio svjestan ni ti svoje stvari. I evo gledajte jednu stvar, na primjer, što ja mogu Peru pohvaliti. Kad smo ga zovnili iz omladinske škole da pokažemo djeci kako se može uspjeti, Pero je se vada odazvao. Na treninge dolazio uvijek da pokaže elementarnu tehniku, to je koje Pero je se vada odazivao. Gdje god bila neka proslavica, nešto, da su djeca nešto radila, da bi pokazali mi treneri primjer, Pero je dolazio uvijek. Sramota tata, plakao sam ja, sine jedini, nije sramota, suzu pustiti za Zrinskoga, opet ćemo slaviti. Prvi Zrinski boj.
kad je Zrinski slavio te godine, ti se rodio i samo tata tvoj dva put je plakao za Zrinskog svog i sina jedinog. Opet ćemo slaviti, skupa ćemo plakati za Zrinskog svog, suzu pustiti. Zrinski volim, volim do boli, ko ne plače Zrinskog ne voli. I kad gubi, i kad je prvi, Zrinski volim, on mi je u krvi. Zrinski volim, volim do boli, ko ne plače Zrinskog ne voli. I kad gubi, i kad je prvi, Zrinski volim, on mi je u krvi. Zrinski volim, on mi je u krvi. Zrinski volim, volim do boli, ko ne plače Zrinskog ne voli. I kad gubi, i kad je prvi, Zrinski volim, on mi je u krvi. Zrinski volim, volim do boli, ko ne plače Zrinskog ne voli. I kad gubi, i kad je prvi, Zrinski volim, on mi je u krvi. Stigla titula, suza kanula, je li sramota tata, plakao sam ja, sine jedini. Nije sramota suzu pustiti za Zrinskoga. Opet ćemo slaviti, skupa ćemo plakati za Zrinskog svog, suzu pustiti. Evo, kad se okreneš na svoju karijeru, jesi li zadovoljan? Jel se možda žališ da nisi još imao nekog inozemnog angažmana? Pa mogu reći da malo, ajmo reći, žalim, da vidim kako to izgleda, kako to izgleda vanje. Ali... I naravno da se još i zaradi, naravno, sa sigurno. Naravno. I to je jedan razlog. I to je jedan razlog, ali ne žalim nikako. Ja sam napravio, ajmo reći, jednu vrhunsku karijeru. Pet nastupa prvaka, 257 nastupa, vodeći. Mislim da mogu biti ponosan. Još nisam svjestan da sve to stoji na mom imenu, ali možda kroz neki određeni period doći. Da, evo, pravi se i taj film u Zrinskome, jel, i to će ostati u povijest, jeli, Pero Stojkić, jeli. A što kažu, svi bi volio da vas neko nadmaši, jel tako? Tako, budućnost. Tako. Pero prvo svoje najbolje godine dao tom isključivo Zrinskom. Malo pre sam spomenuo odlazak ta neka u inostranstvo, što nije ispunio, ajmo reći, neki cilj svojim kvalitetom. Ja garantujem da je to i malo presudio i Zrinski, iz razloga zato što je to dete Mostara, tihi, jel, kapiten, koji je bio podrška svim nama igračima koji su dolazili pogotovo sa strane. Nikad se nismo mi osjetili pored Pere da nismo deo tog kolektiva. Naprotiv, možda smo se osjećali više nego da nama pripada kad smo u društvu Pere. Sigurno da je čovjek koji mnogo više zaslužio nego što je, mislim, ali eto, on je takav kakav jeste, po prirodi je tih, sigurno da je to njemu najviše prijalo da, na primjer, se na takav način i oprosti od igranja aktivnog, ali da Zrinski i grad Mostar mogu da budu ponosni zato što imaju Peru Stojkića. A brdo rekorda iza njega, mislim, opet kažem, kad se uzne prosek utakmica koji mi igramo godišnje, što kažu Mostarci, golemo je odigrati 257 utakmica i to znamo za kakav klub, tako da postaćemo svjestan toga, ali sigurno će mu trebati još neki vremenski period.
Ušao sam na mala vrata, sada sam rekorder, on zna kako biti rekorder s te strane, ja sa ove i nadam se da će biti još golova. Vidim na njemu da mu se ponovo vratio osmijeh na lice i da će sad tek on početi uživati svim ovim njegovim blagodatima koje je ostvario i da će uživati u buduće i da će moći sve to prenijeti na ovu mladost i da pokazati svojim primjerom da se može uspjeti u nogometu. I eto, nažalost, možda je mogao i Pero još više uspjeti da je se odlučio da izađe korak u Evropu, ali on se zadovoljio ovdje i našao svoj jedan svijet ovdje i evo, sretno se oženio, dvije curice prekrasne, tako da mislim da je sad jednu cjelinu zaokružio i da sad treba samo početi razmišljati normalno. Mi smo svi obiteljski ljudi, obitelj svoju i kako tu obitelj dizati na veću razinu i njega i svoje obitelji. Mislim da će uspjeti u ovoj namjeri. Thank you.
Znam da voliš mali nogomet, vidim te ovako na ovako revijalnim utakmicama, igraš za Zrinski kad je veliki nogomet, neke revijalne humanitarne utakmice. Pa jesu, i dobro izgledaš, mogao bi ti još Piero vratiti ruke, odnosno noge, evo. Za dva mjeseca priprema možda bi se mogao vratiti, ali se naravno. Pa jeste, volim taj mali nogomet odigrati. Prije sam znao kad bude zima i ajmo se skrivati negdje po Hrvatskoj gore ići. Mada su nam bili zabranjeni turnire, ali odijem, malo se iskradeš. Malo sam se iskradao i odigrao sam par turnira. A sada evo odigram, naravno. Evo, imaš ove termine što igraš sa prijateljima? Pa da, ali to preko zime bude sad. Ove paklene vrućine, ne može se hodati, a ne igrati. Vraćamo se mi opet na Zrinski, znači u školi si nogometa. Vidiš li sebe u radu samo s djecom ili nekada radiš sa seniorima? Pa iskreno nisam se nikako vidio u ovome, ali nakon poziva Dragana Perića i nakon određenog vremena, možda mjesec dana kad je prošlo, nakon rada sa djecom, mogu vam reći da sam se zaljubio. Da sam se zaljubio u ovaj posao. Stvarno je zadovoljstvo raditi sa malim klincima i prenijeti im, ajmo reći, svoje znanje. Stvarno, da, djeca su ipak ono nešto što te vuče, jel? Tako je, tako. I u tebi gledaju idol, ako što jesi idol, jel, onaj, do svojih igara u Zrinskome. I evo, gdje vidiš Zrinski ove sezone? Bila je dominacija u prošloj sezoni, može li Zrinski to ponoviti? Pa ja mislim, moje iskreno mišljenje da može. Opet igraju najljepši nogomet, evo, vidjeli smo to i ove dvije utakmice i protiv Šerifa, ajmo reći, samo jedno poluvrijeme da je bilo. Ajmo reći loše, evo, protiv Tirane odigrali smo jednu vrhunsku utakmicu. Nažalost, evo, desio se taj poraz od Željezničara, ali Bože moj, svakoj seriji mora doći kraj. Mislim da može, ekipa je ostala, ajmo reći, na okupu ista, sem malog Bašića koji se prodao u Rusiju. Ja ne sumnjam da mogu... Dugo je prvenstvo, jer uvijek će biti oscilacija. Da. Mada Zrinski nije puno imao oscilacija prošle sezone. Tako. Jesmo nešto zaboravili? Možda se nekom želiš posebno zahvaliti, pozdraviti, evo, za kraj. Pa ništa, evo, zahvalio bi se prvo tebi na poziv, evo, pozdravio bi sve ljubitelje, navijače, simpatizere Hrvatskog sportskog kluba Zrinski i evo, idemo u novu sezonu, idemo po još jednu titulu i nadam se što duže boravak u Evropi. Da. Evo, ja se zahvaljujem, Pero, što si bio gost emisije Potret prvaka. Želim ti dosta uspjeha u radu, dosta sreće u obitelji, jel, još djece, evo dvoje za sada. I evo da budeš tu uz Zrinski kao trener, evo sada s mlađe uzrast, pa nekad ko zna možda i sa seniorima. Ko zna, možda. Hvala još jednom. Hvala i vama. Dragi gledatelji, to je bio Pero Stojkić, naš današnji gost, dugogodišnji kapetan Hrvatskog sportskog kluba Zrinski, čovjek sa najviše nastupa za Zrinski, 257 nastupa. Ja vas lijepo pozdravljam i mi se vidimo točno za dva tjedna. Ugodan ostatak večeri uz program Radio Televizije Herceg Bosne.